Pročitat ću pjesmu Golana Haija iz antologije Tvoj bol je lakši kad o njemu drugi pričaju, antologija suvremene književnosti Levanta. Stablo kojem imena ne znam. Nijedno zvonce ne zvoni i nitko ne dolazi, jer zatvorio sam se i odbacio ključ. Koliko li je dana prošlo, a da mi nitko nije ni pisao, ni telefonirao. Nijakome nisam pisao, ni telefonirao. Jako ga riječi muče i zavojima zamataju i od kojih vene obraćam ti se, o drvo, komu imena ne znam. Ne marim za svoju glad i žeđ, dok sišem nježnost tvoga muka. Došao sam tebi sam da sjednem pod tvoj spokoj. Malen sam ja. Porodi me cvijet u bjelini zaborava. Cvat me odjeva. Lahor me na pogrebu ispraća. Ja ne milujem djevojke, niti one mene miluju. I kao i ti ne znam svoje ime. Riječi su moje siromašne. Kao dah dojenčeta ulaze i spuštaju se u magli drugog jezika. A moja koža ti se obraća tisućama malenih usta, zajedno s tobom upijam svjetlost sunca. Sunca mojih djedova koji posjediše u djetinjstvu kad ih strah prožme, ustrašene odmazdom ranjenih zmija. Nitko nije znao koliko će užas trajati, dokad će zmije plivati u vodi snova, dok grubost ne postane nježnom, a zalesci ne pobijele. Moj djed je u mladosti ostario, zalutalo tane ga je paraliziralo, a liječili ga bolom, nepomična gola prekrivena pokrovom od kozje dlake. Zatvoriše vrata i prozore njegove zemljane sobe i pustiše ose. U kući svojoj bijel pod travanjskim suncem čekao je povratak koraka u svojim nogama. Kao njegovo, kao tvoje i moje čekanje dugo, mrtvo vrijeme, moji su najplodniji sati. Jesu li sretni oni što ostariše u ovoj zemlji u koju dođoh kao gost? Sreća je ovdje bijela kao starost, vidim ustrašene kako se srde i viču, a iza mojih crnih zjenica dva božanstva kolju zaspalog zatočenika. O, drvo kojemu imena ne znam, svaki ustreptali cvijet nadaj koja je stigla, na krunu mojih sjedina spustiše se tvoje latice, a od duga čekanja pobjediše moji korijeni kao kosa moje majke u crnoći godina. Šuteći ti se obraćam, ja čiji je strah postao tuga, tebi koga je ljepota iznenadila i procvala.